Ne znam za vas i što vi mislite o tome, ali meni je ova priča o BlackRocku nevjerojatna kad pogledamo neke podatke i zato bi bilo dobro da ostanete ovih minuticu dvije. Nećemo dugo, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli. Ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti financijski niti kripto savjet. To morate znati, kripto tržište je rizično, možete ostati bez svega, budete li slušali ikoga i zato ja ovdje donosim samo svoja vlastita mišljenja, svoje vlastite stavove i neka ostane na tome, a vi uvijek prije svakog poteza sami za sebe napravite vaše vlastito istraživanje, zato jer ja nisam financijski niti kripto savjetnik. Sada ću reći svoje mišljenje vezano za BlackRock, vezano za Bitcoin, vezano za neke stvari koje smo ponavljali već prije, pogotovo prošle godine puno puta i kako se sada sve to slaže, nevjerojatno. Večeras u 8 vidimo se u live streamu samo za Jumbo članove kanala. Ako ste Jumbo član ili veća razina, navite se budilicu, navite se podsjetnik, mislim da će biti jako zanimljivo i večeras, kao i svaku večer. Prošle godine smo imali 380 live streamova samo za članove, bilo je nevjerojatno, ova godina će nam biti još luđa, čini mi se, ali idemo mi na BlackRock, idemo mi na Bitcoin. Interesantan podatak, prošle godine smo pričali kad bi samo mali postotak ulagača u kripto odlučio svaki tjedan kupovati Bitcoina samo za $20, da bi kao jedna velika masa pokupovali sav Bitcoin na tržištu kroz par mjeseci koji je dostupan, međutim ljudi se tome smijali, ljudi su hvatali svoje puta 100 projekte, ignorirali tog Bitcoina, ignorirali tog velikana i na 16.000 i na 15 i nešto i na 17 i tako dalje. I evo ga, sad je tu gdje je. I što se sad dogodilo? Sad su veliki igrači ušli u priču, došli su i Bitcoin spot ETF-ovi, cijela priča se klupko se odmotalo i sada imamo podatak u samo 5 tjedana. Pazite koji podatak. Brutalan podatak. Uključite se u raspravu u komentarima, napišite što mislite o ovom podatku, dajte jedan jedini like, puno ćete pomoći u razvoju ovog kanala i ove priče. Želim čuti vaša mišljenja o ovome i da li vi uopće kupujete Bitcoin ili samo hvatate altove. Međutim, BlackRock je u prvih pet tjedana ovih sada, kako se ova cijela priča oko Bitcoin spot ETF-ova razmotala, od onog Bitcoina koji je dostupan na tržištu, onaj Bitcoin koji je na mjenjačnicama, OTC trgovina, znači Bitcoin koji je na tržištu, u ovom trenutku BlackRock se dokopao 2,5% tog Bitcoina u samo 5 tjedana. I opet se vrtimo oko toga, dok vrijeme prolazi, dok se ljudi bave ko zna s čim u životu velike, kupuju i doći će trenutak kad više Bitcoina neće biti po ovim cijenama i mnogi će se pitati, oh my god, šta je pošlo krivo u prošlosti? Pa pošlo je krivo to što su mnogi ignorirali upravo taj Bitcoin u prošlosti i jednostavno, znate, prošlost se ne može vratiti.